Postavit će pitanje gospodin Arsen Bauk. Izvolite. **Bauk, Arsen (SDP)** Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Moje pitanje će biti upućeno predsjednici Vlade Republike Hrvatske, predsjednici Hrvatske demokratske zajednice, bivšoj potpredsjednici Vlade i ministrici branitelja, bivšoj potpredsjednici Hrvatskog sabora, bivšoj predsjednici HDZ-a Grada Zagreba i bivšoj najbližoj suradnici i prijateljici gospodina Ive Sanadera, gospođi Jadranki Kosor. A ono glasi, znate li koliko radnika u Hrvatskoj radi, a ne prima plaću? Hvala. Gospođa predsjednica Vlade Jadranka Kosor, izvolite. Gospodine predsjedniče, pa evo ja mislim da je ova moja sitna mala pravnička primjedba, ako dozvolite, mislim da ovo nabrajanje svih poslova koje sam radila, ali niste nabrojali sve, došli ste do možda jedne trećine, nije u skladu sa Poslovnikom rada Sabora, jer koliko ja znam, koliko se razumijem u Poslovnik, ovdje se članovima Vlade po Poslovniku može postavljati pitanje kao članovima Vlade, isključivo kao članovima Vlade, pa onda i predsjedniku Vlade ili predsjednici Vlade, osim ako ne vrede neka posebna pravila ako si predsjednica Vlade, dakle može se postavljati samo pitanje iz djelokruga posla toga člana Vlade, članice Vlade ili predsjednika Vlade. No, svakako da je, gospodine zastupniče, ja ću vam odgovoriti, iako niste postavili na ozbiljan način pitanja, ja ću vam odgovoriti vrlo ozbiljno. Dakle, Vlada radi zajedno, i to s ponosom ističem, sa predstavnicima i sindikata i poslodavaca kako bismo riješili pitanje svih onih ljudi koji rade, a ne dobivaju plaću. To je za nas potpuno nedopustivo, to je problem koji evo dugi niz godina nitko zapravo nije riješio i nitko se na poseban način nije i uhvatio u koštac, jer je sa rješavanjem toga problema, jer je za rješavanje tog problema potrebno suglasje sva tri partnera, dakle i poslodavaca i sindikata i Vlade. Sad zaista imamo dobro ozračje kako bismo to mogli napraviti i mi smo, kao što znate, se obvezali da ćemo do 20. ovog mjeseca predložiti modele na koji način će se taj problem riješiti. Podaci su o tome različiti. Podaci su različiti, dakle govorili ih oni koji rade, govorili oni sindikati, poslodavci itd. Mi ćemo, ja sam sigurna, doći do potpuno preciznih rezultata, ali evo kad se govori na primjer o nelikvidnosti, imamo činjenicu da imamo više od 20 tisuća subjekata u kojima ne radi ni jedan zaposleni, koji generiraju ogromnu likvidnost, znači ogromna dugovanja, pa se evo borimo i sa tim problemom. Vjerujem da znate i vjerujem da ćete pohvaliti nastojanja Vlade za otplatom dugovanja prema državi onih gospodarstvenika, odnosno onih tvrtki koje imaju poteškoće, koje su nastale zbog krize, zbog svjetske krize, ali koji su uspješno početkom ove godine počeli ispunjavati svoje obveze, znači porezne obveze prije svega, pa smo donijeli i poseban propis da im se omogući obročna otplata, i to je jedan od modela kroz koje nastojimo pomoći prije svega gospodarstvu, onima koji se i dalje muče i bore i za svako radno mjesto, ali isto tako za rast gospodarstva i novo zapošljavanje. A evo uz ovo pitanje podatak koji još doduše nije objavljen, ali vjerujem da ćete dozvoliti da ga ja na današnji dan imam, jutro sam dobila, dakle podatak koji će do kraja ovoga tjedna biti objavljen, da je evo broj nezaposlenih na Zavodu za zapošljavanje smanjen za 6281 osobu i da je to čak za 43,3%, dakle broj zaposlenih s evidencije u ožujku je 43,3% veći od broja zaposlenih u veljači, a za 28,7% veći nego broj zaposlenih u ožujku 2010. godine. Dakle, polako, ali sigurno, mukotrpno, uz nastojanje sviju nas, mi možemo dostići
onaj cilj koji je prvi pred nama, a to je osnaživanje gospodarstva i smanjivanje broja nezaposlenih. To se postiže ne tako da netko donese odluku u nekom uredu, nego da svi predano rade, da svi ponesu teret odgovornosti i da svi imaju koji stupanj hrabrosti više. Ja sam vrlo optimistična i nakon jučerašnjeg skupa u Dubrovniku, Ron Brown, dakle nakon dolaska velikog broja potencijalnih ulagača koji se zanimaju za Hrvatsku i koji kažu da smo učinili velik posao u smanjivanju prepreka za ulaganje, ali isto tako u borbi protiv korupcije, i taj potencijal ulagački je iz dana u dan sve veći i sigurna sam da ćete i vi to pozdraviti. Hvala vam lijepa. Hvala. Gospodin zastupnik Arsen Bauk, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, nisam zadovoljan odgovorom, nisam dobio broj koji sam pitao. Ja sam nabrojio vaše funkcije da naglasim da ne postavljam pitanje privatnoj osobi, mada bi mi većina privatnih osoba dala direktan odgovor da je to 70 000. Također, broj nezaposlenih je od kad ste vi postali premijerka porastao za 100 000, broj onih koji ne primaju plaću za 20 000, a ja ću isto objaviti jedan podatak koji je javan. Popis stanovništva će završiti 15.4. pa će ovi koji su sa burze izbrisani ponovo biti vraćeni na burzu, pa vam taj broj neće biti takav kakav ste rekli. Što se tiče mjera koje ste spomenuli za rješavanje ovog problema neisplate plaća, želio bih vas podsjetiti da je SDP predlagao zakon kojima bi neisplata plaća bila kazneno djelo, tada ste to odbacili jer je nepotrebno po vama, a sada ste odlučili prepisati naše rješenje kao još neka druga rješenja. Ja vas pozivam da više ne prepisujete, nego da nešto potpišete. Pa ako ste mogli potpisati sve što od vas traži Ivo Sanader, možete potpisati ono što od vas traže građani, a to je ostavka. Zahvaljujem.